Knjiga proroka Miheje, glava 1. Riječ Gospodnja koja dođe Miheji Moraščaninu za vrijeme Joatama, Ahaza i Ezehije, careva Judinih, što vidje za Samariju i za Jeruzalem. Čujte svi narodi, slušaj zemljo i što je na njoj, i Gospod Bog da vam je svjedok, Gospod i svete crkve svoje. Jer gle, Gospod izlazi iz mjesta svojega i sići će i hodit će po visinama zemaljskim. I gore će se rastopiti pred njim, i doline će se rasjesti kao vosak od ognja i kao voda što teče niz strmen. Sve je to za zločinstvo Jakovljevo i za grijehe doma Izraelova. Koje je zločinstvo Jakovljevo? Nije li Samarija? Koje su visine Judine? Nije li Jeruzalem? Zato ću učiniti od Samarije gomilu u polju da se sade vinogradi i pobacat ću kamenje njezino u dolinu i otkriću joj temelje. I svi rezani likovi njezini razbiće se, i svi će se darovi njezini sažeći ognjem, i sve ću i dole njezine potroti, jer od plate bludničke nakupi, i opet će biti plata bludnička. Zato ću plakati i ridati, hodit ću svučen i go, plakat ću kao zmajevi i tužit ću kao sove. Jer joj se rane ne mogu iscijeliti, dođoše do Jude, dopriješe do vrata mojega naroda, do Jeruzalema. Ne javljajte u Getu, ne plačite. U Bet Afri valjaj se po prahu. Iziđi, stanovnice Safirska, s golom sramotom. Stanovnica Sananska neće izaći. Žalost Bet Ezelska neće vam dati stanka. Jer stanovnica Marotska tuži za svojim dobrom, jer siđe zlo od Gospoda do vrata Jeruzalemskih. Upregni brze konje u kola, stanovnice Lahijska, koja si početak grijehu kćeri Sionskoj, jer se u tebi nađoše zločinstva Izraelova. Zato pošalji dare Moresetu Getskom, domovi Ahsipski prevarit će careve Izraelove. Još ću ti dovesti nasljednika, stanovnice Mareska, doći će do Odolama slave Izraelove. Načini se čelava i ostrizi se za milom djecom svojom. Raširi čelu svoju kao orao, jer se vode od tebe u ropstvo. Glava 2. Teško onima koji smišljaju bezakonje i o zlu se trude na posteljama svojim i kad svane izvršuju, jer im je sila u ruci. Žele njive i otimaju ih, žele kuće i uzimaju, čine silu čovjeku i kući njegovoj, čovjeku i nasljedstvu njegovu. Zato ovako veli Gospod. Evo ja mislim zlo tom rodu, iz kojega nećete izvući vratova svojih, niti ćete hoditi ponosito, jer će biti zlo vrijeme. U ono vrijeme govorit će se priča o vama i naricat će se žalosno govoreći, propadosmo, promijeni dio naroda mojega, kako mi uzevši njive naše, razdijeli. Zato nećeš imati nikoga ko bi ti povukao uže za ždrijeb u zboru Gospodnjem. Nemojte prorokovati, neka oni prorokuju. Ako mi ne prorokuju, neće odstupiti sramota. O ti koji se zoveš dom Jakovljev, je li se umalio duh Gospodnji? Jesu li to djela njegova? Da li moje riječi nijesu dobre onome koji hodi pravo? A narod se moj prije podiže kao neprijatelj. Preko haljine skidate plašt onih koji prolaze ne bojeći se, koji se vraćaju iz boja. Žene naroda mojega izgonite iz milih kuća njihovih. Od djece njihove otimate slavu moju na vijek. Ustanite i idite, jer ovo nije počivalište. Što se oskvrni, pogubit će vas pogiblju velikom. Ako ko hodi za vjetrom i kazuje laži govoreći, prorokovat ću ti za vino i za silovito piće, taj će biti prorok ovome narodu. Doista ću te sabrati svega, Jakove, doista ću skupiti ostatak Izraelov, postavit ću ih zajedno kao ovce bosorske, kao stado usred tora njihova, bit će vreva od ljudstva. Pred njima će ići koji razbija, oni će razbiti i proći kroz vrata i izaći će. I car će njihov ići pred njima i Gospod će biti pred njima. Glava 3. Zato rekoh, čujte poglavice Jakovljeve i knezovi doma Izraelova, ne treba li vama znati što je pravo? Koji mrzite na dobro, a ljubite zlo, sadirete kožu s njih i meso s kostiju njihovih. I jedete meso naroda mojega i sadirete kožu s njih i kosti im prebijate i sasijecate kao u lonac i kao meso u kotao.
Tada će vikati ka Gospodu, ali ih neće uslišiti, nego će sakriti lice svoje od njih u ono vrijeme, kako oni zlo radiše. Ovako veli Gospod za proroke koji zavode moj narod, koji grizu zubima svojim i viču mir, i ako im ko ne da ništa u usta, dižu rat na nj. Zato će vam utvara biti noć i proricanje vaše tama. I sunce će zaći tim prorocima i dan će im se spračiti. Tada će se postidjeti vidioci i vraćari će se posramiti i svi će zastrijeti usne svoje, jer neće biti odgovora Božijega. Ali ja sam pun sile od duha Gospodnjega i suda i hrabrosti da kažem Jakovu zločinstvo njegovo i Izraelu grijeh njegov. Čujte ovo, poglavice doma Jakovljeva i knezovi doma Izraelova, koji se gadite na pravdu i sve što je pravo izvrčete, koji gradite Sion krvlju i Jeruzalem bezakonjem. Poglavari njegovi sude po mitu i svećenici njegovi uče za platu. I proroci njegovi gataju za novce, a na Gospoda se oslanjaju govoreći, nije li Gospod usred nas, neće doći zlo na nas. Zato će se sva Sion preorati kao njiva, i Jeruzalem će postati gomila i gora od doma visoka šuma. Glava 4. Ali će u posljednja vremena biti utvrđena gora doma Gospodnjega na vrh gore i uzvišena iznad humova i narodi će se stjecati k njoj. I ići će mnogi narodi govoreći, hodite da idemo na goru Gospodnju i u dom Boga Jakovljeva i učit će nas svojim putevima i hodit ćemo njegovim stazama, jer će iz Siona izaći zakon i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. I sudit će među mnogim narodima i pokaraće jake narode nadaleko i oni će raskovati mačeve svoje na raonike i koplja svoja na srpove, neće dizati mača narod na narod, niti će se više učiti ratu. Nego će sjedjeti svaki pod svojom vinovom lozom i pod smokvom i neće biti nikoga da ih plaši, jer usta Gospodnja nad vojskama rekoše. Jer će svi narodi hoditi svaki u ime Boga svojega i mi ćemo hoditi u ime Gospoda Boga svojega u vijek i do vijeka. U to vrijeme, govori Gospod, sabraću hrome i skupit ću odagnane i kojima zlo učinih. I učinit ću od hromih ostatak i od odagnanih silan narod. I Gospod će carovati nad njima na gori Sionu od sada i do vijeka. I ti, kulo stadu, stijeno kćeri Sionskoj, tebi će doći će prva vlast, carstvo kćeri Jeruzalemske. Zašto vičeš tako jako? Nema li cara u tebi? Da li izgiboše tvoji savjetnici, te obuzeše bolovi kao porodilju? Muči se i viči kćeri Sionska kao porodilja, jer ćeš izaći iz grada i stanovat ćeš u polju, i otići ćeš u Babilon, ondje ćeš se osloboditi, ondje će te iskupiti Gospod iz ruku neprijatelja tvojih. A sada se sabraše na te mnogi narodi govoreći, da se oskvrni i da se oči naše nagledaju Siona. Ali ne znaju misli Gospodnjih, niti razumiju namjere njegove, jer ih je skupio kao snoplje na gumno. Ustani i vrši kćeri Sionska, jer ću ti načiniti rog gvozden i kopita ću ti načiniti mjedena, te ćeš satrati mnoge narode i posvetit ću Gospodu blagu njihovo i imanje njihovo Gospodu sveze. Glava 5. Saberi se sada u čete, četnice, opsjedi nas, neka biju prutom po obrazu sudiju Izraelova. A ti, Betleme Efrato, ako i jesi najmanji među tisućama judinim, iz tebe će mi izaći koji će biti gospodar u Izraelu, kojemu su izlasci od početka, od vječnih vremena. Zato će ih ostaviti dokle ne rodi ona koja će roditi. Tada će se ostatak braće njegove vratiti sa sinovima Izraelovim. I stajaće i pašće ih silom Gospodnjom, veličanstvom imena Gospoda Boga svojega. I oni će nastavati, jer će on tada biti velik do krajeva zemaljskih. I on će biti mir. Kad dođe Asirac u našu zemlju i kad stupi u dvore naše, tada ćemo podignuti na nj 7 pastira i 8 knezova iz naroda. I oni će opasti zemlju Asirsku mačem i zemlju Nemrodovu na vratima njegovim. I on će nas izbaviti od Asirca kad dođe u našu zemlju i kad stupi na među našu. I ostatak će Jakovljev biti usred mnogih naroda kao rosa od Gospoda i kao sitan dašt po travi koja ne čeka čovjeka, niti se uzda u sinove čovječije.
i ostatak će Jakovljev biti među narodima, usred mnogih naroda, kao lav među zvjerima šumskim, kao lavić među stadima ovaca, koji kad ide tlači i rastrže i nema nikoga da izbavi. Ruka će ti se uzvisiti nad protivnicima tvojim i svi će se neprijatelji tvoji istrijebiti. I u ono ću vrijeme, govori Gospod, istrijebiti konje isred tebe i potrču kola tvoja. I zatrču gradove u tvojoj zemlji i razvalit ću sva tvrda mjesta tvoja. I istrijebit ću vraćanje iz ruku tvojih i nećeš imati gatara. I istrijebit ću likove tvoje rezane i stupove tvoje isred tebe i nećeš se više klanjati dijelu ruku svojih. I iskorijenit ću gajeve tvoje isred tebe i raskopat ću gradove tvoje. I izvršit ću osvetu s gnjevom i ljutinom na narodima koji ne slušaše. Glava 6. Slušajte šta govori Gospod. Ustani, sudi se s gorama i neka čuju humovi glas tvoj. Slušajte gore i tvrdi temelji zemaljski parbu Gospodnju, jer Gospod ima parbu s narodom svojim i s Izraelom se sudi. Narode moj, šta sam ti učinio? I čim sam ti dosadio? Odgovori mi, jer te izvedoh iz zemlje Egipatske i iskupih iz kuće ropske i poslah pred tobom Mojsija, Arona i Mariju. Narode moj, opomeni se što naumi Balak, car Moabski, i što mu odgovori Balam, sin Beorov, od Sitima do Galgale što bi, da poznaš pravdu Gospodnju. Sa čim ću doći pred Gospoda da se poklonim Bogu višnjemu? Hoću li doći predanj sa žrtvama paljenicama, s teocima od godine? Hoće li Gospodu biti mile tisuće ovnova, desetine tisuća potoka ulja? Hoću li dati prvenca svojega za prijestup svoj, plod utrobe svoje za grijeh duše svoje? Pokazao ti je, čovječe, što je dobro, i šta Gospod ište od tebe osim da činiš što je pravo i da ljubiš milost i da hodiš smjerno s Bogom svojim. Glas Gospodnji viče gradu i ko je mudar vidi ime tvoje. Slušajte prut i onoga koji ga je odredio. Nije li još te u kući bezbožnikovoj blago nepravo i efa krnja, gadna? Hoće li mi biti čist u koga su mjerila lažna i u tobocu prijevarno kamenje? Jer su bogatuni njegovi puni nepravde i stanovnici govore laž i u ustima im je jezik prijevaran. Zato ću te i ja biti da oboliš, pustošit ću te za grijehe tvoje. Ti ćeš jesti, ali se nećeš nasititi, i padanje tvoje bit će usred tebe. I sklanjaćeš, ali nećeš izbaviti, i što izbaviš, predaću maču. Ti ćeš sijati, ali nećeš žeti. Ti ćeš cijediti masline, ali se nećeš namazati uljem, i mast, ali nećeš piti vina. Jer se drže uredbe Amrijeve i sva djela doma Ahabova i hodite po savjetima njihovim da te predam u pogibao i stanovnike njegove u podsmijeh i nosit ćete sramotu naroda mojega. Glava 7. Teško meni, jer sam kao kad se obere ljetina, kao kad se pabirči poslije branja vinogradskoga. Nema grozda za jelo, ranoga voća želi duša moja. Nesta pobožnoga sa zemlje i nema pravoga među ljudima. Svi vrebaju krv, svaki lovi brata svojega mrežom. Da čini zlo objema rukama, što više mogu, ište knez. I sudija sudi za platu, i ko je velik, govori o pačinu duše svoje i splećuje. Najbolji je između njih kao trn, najpraviji je gori od trnjaka. Dan stražara tvojih, pohođenje tvoje, dođe, sada će se smesti. Ne vjerujte prijatelju, ne oslanjajte se na vođa. Od one koja ti na krilu leži, čuvaj vrata usta svojih. Jer sin grdi oca, kći ustaje na mater svoju, snaha na svekrvu svoju, neprijatelji su čovjeku domašnji njegovi. Ali ja ću Gospoda pogledati, čekat ću Boga spasenja svojega, uslišit će me Bog moj. Nemoj mi se radovati, neprijateljice moja, ako padoh, ustaću, ako sjedim u mraku, Gospod će mi biti vidjelo. Podnosit ću gnjev Gospodnji jer mu zgriješih, dok ne raspravi parbu moju i da mi pravicu. Izvešće me na vidjelo, vidjet ću pravdu njegovu. Neprijateljica će moja vidjeti i sram će je pokriti, koja mi govori, gdje je Gospod Bog tvoj? Oči će je moje vidjeti. Sada će se ona pogaziti kao blato na ulicama. U koje se vrijeme sazidaju zidovi tvoji, u to će vrijeme otići zapovijest na daleko.
U to će vrijeme dolaziti k tebi od Asirske do tvrdih gradova i od tvrdih gradova do rijeke i od mora do mora i od gore do gore. A zemlja će biti pusta sa stanovnika svojih za plod djela njihovih. Pasi narod svoj s palicom svojom, stado našljedstva svojega, koje živi osamljeno u šumi usred Karmela. Neka pasu po Bazanu i po Galadu kao u staro vrijeme. Kao u vrijeme kad si izašao iz zemlje Egipatske, pokazat ću mu čudesa. Narodi će vidjeti i postidjet će se od sve sile svoje. Metnuće ruke na usta, uši će im zaduhnuti. Lizat će prah kao zmija, kao bubine zemaljske, drkčući, izliješće iz rupa svojih. Pritrčat će uplašeni ka Gospodu Bogu našemu i tebe će se bojati. Ko je Bog kao ti, koji prašta bezakonje i prolazi prijestupe ostatku od našljedstva svojega, ne drži do vijeka gnjeva svojega, jer mu je mila milost. Opet će se smilovati na nas, pogazit će naša bezakonja, bacit ćeš u dubine morske sve grijehe njihove. Pokazat ćeš istinu Jakovu, milost Abramu, kako si se zakleo ocima našim u staro vrijeme.